Jučer je saborski zastupnik kluba Domovinski pokret javno prozvao mene i instituciju pravobraniteljice za ravnopravnost spolova zašto se osobno nije odazvala na njegov okrugli stol i zašto je danas umjesto na njegovom okruglom stolu nazočna na raspravi koju organizira klub Možemo. Moram reći, kao što je rekao, da je sramotno da se nisam odazvala, moram naglasiti da je sramotno da zastupnik Peternel ne poštuje protokol Hrvatskog sabora i na raspravu poziva pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova kao pasivnu sudionicu koja se mora boriti za riječ u situaciji kada se raspravlja o izvješću udruge U ime obitelji koja proziva rad institucije pravobraniteljice, a da nam pritom nije data analiza, odnosno izvješće tog uratka. Kao drugo, sramotno je da zastupnik Peternel denuncira ovlasti institucije pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, posebice zamjenika pravobraniteljice koji je legitimno izabran u ovom Hrvatskom saboru. Nisam ga izabrala osobno ja sam ga predložila, ali denuncira ovlasti institucije i samog zamjenika kao legitimne osobe koja mijenja pravobraniteljicu na drugim događanjima u Hrvatskom saboru. Kao treće, moram naglasiti da klub zastupnika Možemo je pozvao osobno mene da sudjelujem danas na ovom okruglom stolu kao aktivna panelistica, poštujući i protokol Hrvatskog sabora i tematiku u kojoj ova institucija zaista predano prati trendove, prati analize i daje priopćenja vezano za tematiku o kojoj smo razgovarali.